Osumnjičenom za spolno zlostavljanje maloljetnica ponovno produžen pritvor za mjesec dana. Jučerašnjim danom smo mi produljili istražni zatvor za danih mjesec dana, što je maksimalni rok za ova djela koliko se može produljiti istražni zatvor. Poništena odluka Upravnog vijeća o raskidu predugovora s koncesionarom za terminal u Gružu. Tko će platiti odštetu? Doznajemo što se događa s parkingom u Radeljeviću. Poštovani gledatelji, dobar večer, vi pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Slučaj koji je krajem studenog zgrozio dubrovačku javnost još uvijek nije dobio svoj pravni epilog. Osumnjičeniku za spolnu zlouporabu dviju maloljetnica još je produžen pritvor i to za mjesec dana. Dubrovačka javnost već mjesecima bruji o slučaju zlostavljanja u kojem se sumnjiči 37-godišnjak koji je u 13 navrata od studenog 2015. do studenog 2016. godine u cilju zadovoljenja svog spolnog nagona počinio navedena kaznena djela na štetu dvije djevojčice. Pa u tom kaznenom predmetu, dakle protiv 39-godišnjaka iz Mokošice, kojim se stavlja na teret počinjenje više kaznenih djela na štetu dvije djevojčice spolne zlouporabe djeteta mlađe od 15 godina, provedene su dosta brojne dokazne radnje, a zadnje dokazne radnje su bile ispitivane dvije djevojčice oštećene koje su u dobi 8 i 9 godina. One su ispitane putem audio-video uređaja kako to posebno propisuje zakon o kaznenom postupku. Istražne radnje zbog osjetljivosti slučaja idu dalje, a osumnjičeniku je produžen pritvor na još 30 dana. Jučerašnjim danom smo mi produljili istražni zatvor za danih mjesec dana, što je maksimalni rok za ova djela koliko se može produljiti istražni zatvor, s tim da je u međuvremenu iz razloga toga smo to napravili jer je Državno odvjetništvo i obrana su predložili ispitivanje još jednog svjedoka, djeteta, kojega također treba ispitati putem audio-video uređaja. 90 dana zatvora predstavlja zakonski maksimum u slučajima ove vrste, nakon čega slijedi dio postupka vezan za podizanje optužnice. Dakle, obzirom da se radi o kaznenim djelima iz nadležnosti općinskog suda, 3 mjeseca je maksimum koliko može do podizanja optužnice trajati istražni zatvor. Dakle, u ovih mjesec dana Državno odvjetništvo, nakon ispitivanja ovoga svjedoka koje će biti sljedeći tjedan, mora odlučiti da li podići optužnicu ili obustaviti postupak. Znači, oni moraju donijeti svoju odluku u ovih mjesec dana. Odluka o podizanju optužnice trebala bi se znati u nadolazećih nekoliko tjedana. Ministarstvo mora, pomorstva i infrastrukture usvojilo je žalbu koncesionara zbog raskida predugovora o gradnji terminala u Gružu. Postavlja se pitanje zašto je onda predugovor raskinut te tko će platiti odštetu koncesionaru. U srpnju prošle godine Upravno vijeće Lučke uprave Dubrovnik donijelo je odluku o raskidu predugovora s francusko-turskim konzorcijem jer nije bio usaglašen tekst glavnog ugovora. Takva je odluka bila pogrešna, tako bar tvrdi nadležno ministarstvo, ali i dubrovački gradonačelnik. Nažalost, ja sam bio jedini koji je tada bio suzdržan, bio sam protiv te odluke, ušli u sve zapisnike. Sad imamo 3 vlade u kontinuitetu koje jesu zato da postojeći ugovor o koncesiji nastavi dalje. Vlahušić tvrdi krivi su lokalni HDZ-ovci. Gradski odbor HDZ-a sadašnji je, koliko ja znam, naredio članovima upravnog vijeća koje imenovala vlada da protivno odluci ministra, protivno odluci sadašnjeg ministra, kontaktirao sam i tada sa ministrom, a evo sad je došlo njegovo rješenje, se zaustavi projekt terminala. Prozvani demantiraju optužbe te ukazuju na činjenicu kako nije jasno što to točno znači djelomično usvajanje žalbe. Sam odluku nisam pročitao, nije javno objavljena, a ako je odluka takva kao što se špekulira u medijima, ona je po meni nerazumljiva iz razloga što je taj projekt u svojom osnovnom srži ne brani javni interes. Postavlja se pitanje što će se dogoditi sa zasad odgođenim kapitalnim projektom. Gradonačelnik kaže kako je pitanje i hoće li koncesionar tražiti odštetu, te tko će za to biti kriv. O tome se jutros trebalo raspravljati na sjednici Upravnog vijeća Lučke uprave, no ista je odgođena. Gradonačelnik se medijima obratio usporedivši Dubrovnik i Zadar. Znači, država se zadužila da gradi Zadar, a ovdje privatni koncesionar treba sve to napraviti vlastitim stvarima. Zašto? Zbog čega se Dubrovnik ne može graditi, Zadar se može graditi, a ista vlada, isti ministar govore da to nije napravljeno. Gradonačelnik je pozvao članove Upravnog vijeća da daju ostavku smatrajući kako je načinjena prevelika šteta za grad. Evo što odgovara potpredsjednik vijeća. A ne pada mi na kraj pameti, mislim, radio sam sve u interesu Lučke uprave grada Dubrovnika i države Hrvatske i potpuno sam siguran u svoje stavove, mislim da sam dovoljno kompetentan za donošenje odluka. Više će informacija biti poznata nakon sjednice Upravnog vijeća. Njeno održavanje po mišljenju gradonačelnika ovisi o dolasku povjerenika. Grad Dubrovnik krajem prošle godine najavio je pretvaranje dijela kompleksa Radeljević u parking kojim bi se služili građani. Počela je 2017. a od parkinga još ništa.
Tko čeka, taj i dočeka, stara izreka koja je primjenjiva i za projekt parkinga u Radeljeviću. Prvi čovjek grada upoznat je s projektom. Ja sam skoro svakodnevno svratim do Komolca, upravo sad Dubrovnik ceste izvode radove za asfaltiranje, sve drugo je skoro riješeno. Znači, treba Libertasu neki 10-15 dana da završi radove. Znamo kako je bila zima, bio je Božić Nova godina, tako da su ti radovi odgođeni. Za završetak projekta parkinga nužno je preseljenje Libertasa u Komolac, a ovakav aranžman financijsko je opterećenje za sam Libertas. Mi smo potpisali ugovor sa IGH, znači umjesto Libertasa je korisnik Sanitat. Taj ugovor teče od 1. siječnja, naravno u međuvremenu dok Sanitat ne koristi, plaća Libertas svoj dio priče. Nažalost, Libertas plaća vrlo visoki najam i PEM-u. Ugovor je njima do kraja drugog mjeseca, znači u negdje sredinom veljače će Libertas u cijelosti iseliti u prostore Komolca. Unatoč čekanju i prijeporima, nema razloga da parking za građane ne bude ovdje. Gospodin Deranja ima sasvim dovoljno mjesta i Libertas u Komolcu, znači napravili smo dovoljno prostora da autobusi Libertasa mogu poći. Libertas se mora riješiti dijela starih autobusa, upravo teče i prodaja autobusa koja ne mogu riješiti. No i u Sanitatu ne mogu ništa dok se ne riješi situacija u Komolcu. Libertas u Komolcu zaista radi velik posao i zbog vremenskih uvjeta i obujma posla to se prolongiralo i nadamo se da će u najkasnije 1.4. autobusi biti vani i da će parking za građane biti otvoren. Od 1. travnja vrijedit će novi uvjeti za parkiranje. Uvjeti u Radeljeviću će biti isti kao što su uvjeti u trećoj parkirnoj zoni. Što se tiče najma, Sanitat će plaćati mjesečni najam od 25.000 kuna, a projekt uređenja je već spreman. Koliko parkirnih mjesta? Dakle, 150 parkirnih mjesta za građane i 6 Libertasovih autobusa koji će služiti Libertasu kao za hitne slučaje u slučaju kvarova na gradskim linijama. Ugovor o najmu, iako potpisan ranije, počinje teći tek kada parking postane funkcionalan. Dubravka Šuica ponovno je izabrana za potpredsjednicu Odbora za vanjske poslove Europskog parlamenta, što je veliko priznanje za hrvatsku delegaciju. Tim povodom istaknula je kako će naglasak njenog djelovanja biti na promicanju vanjsko-političkih interesa svih hrvatskih građana te stanje u jugoistočnoj Europi. A raspravljajući o stanju na Zapadnom Balkanu, Šuica je izjavila da Europska unija mora biti prisutnija u regiji, jer to je jedini način da se održi stabilnost u vremenu sve većeg utjecaja Rusije, nedostatka političkog dijaloga te socioekonomskih problema. Novim modelom upravljanja izvorištima Dubrovački je vodovod na godišnjoj razini uštedio čak 2 milijuna kuna. Detaljnije u informativnom bloku vijesti. Vodovod Dubrovnik raskinuo je koncesijske ugovore za zahvaćanje voda i time smanjio svoje obveze za gotovo 2 milijuna kuna na godišnjoj razini. Dobivanjem vodopravnih dozvola za korištenje voda s postojećih izvorišta otvorila se mogućnost raskida prijašnjih koncesijskih ugovora. Prema novom modelu kojeg je predsjednik uprave vodovoda Dubrovnik Valentin Dujmović potpisao s ministrom zaštite okoliša i energetike Slavenom Dobrovićem, vodovodu će u 2017. ostati gotovo 2 milijuna kuna koje je do ove godine na godišnjoj razini uplaćivao u državni proračun. Dubrovačko-neretvanska županija sa zaključkom Županijske skupštine iz 2015. obvezala u iznosu od 3 milijuna kuna kroz trogodišnje razdoblje sufinancirati izgradnju studentskog doma. Shodno tome, ovaj je mjesec uplaćen 1,5 milijuna kuna namijenjen pripremnim radovima za izgradnju i opremanje studentskog doma, uključujući i radove na preseljenju dijela Zavoda za mediteranske kulture Sveučilišta u Dubrovniku s Montovjerne u Čibaću. Objavljen je naziv 8. nastavka filma Ratovi zvijezda koji se dijelom snima u Dubrovniku. Zove se Posljednji Jedi, a premijera filma planirana je za 15. prosinca ove godine. Ovogodišnja Noć muzeja koja će se održati 27. siječnja donosi niz događanja iz kojih izdvajamo Du Rock paradu koja će se prvi put održati u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik. Nastupa 10 lokalnih bendova, a ulaz za sve posjetitelje besplatan. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju o zavičajnom govoru Kuriozitati s početkom u 19:50. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet punjestri. Dio naših sugrađana burno je reagirao na zatvaranje šetnice Nika i Meda Pucića. Naša ekipa provjerila je zašto te dokad je šetnica neprohodna. Mnogi Dubrovčani nadali su se kako će šetnica Nika i Meda Pucića biti zatvorena zbog uređenja, no ipak riječ je o privatnoj investiciji. U ovom dijelu moramo napraviti požarne tarace, požarne izlaze. Od grada smo uredno zatražili privremeno zatvaranje šetnice radi sigurnosti građana grada, da ne bi ugrozili bilo koga koji šeta
šetnicom. Kako je sve po propisima, potvrdili su iz gradske uprave. Naš upravni odjel za promet je izdao dozvolu do 15. veljače, tako da do tada će radovi biti gotovi. Investitor obavlja sve radove koje ne može obavljati tijekom ljetne sezone, niti tada želimo zatvarati šetnicu, ali nadamo se da će u ovom kratkom periodu to biti gotovo, te nakon 15. veljače bit će opet nesmetana komunikacija. Dubrovčani nemaju ništa protiv izgradnje i uređenja, pogotovo ako je sve po zakonu. Ipak, kad bi investitori odlučili tu i tamo napraviti koji neobavezujući korak više, vrlo vjerovatno bi rijeđe nailazili na negodovanje građana. Bilo bi najljepše da su stavili tu kod kompasa. Najbolje bi bilo da se mi nadamo čemu ćemo doći i dokle ćemo ići. Ali mi smo šetači, ovdje stari ljudi, svaki dan i ujutro i popodne. Jer to na jedino preostalo, da malo kondicije zadržimo i ništa drugo. Ja bi to uporedio sa saobraćajnim znakovima. Krivina znak unaprijed postavljena. Vožnja unaprijed znakom. Tako i ovdje trebalo prije stupanja na šetnicu bio znak upozorenja dokle je šetnica otvorena, a ne na kraju šetnice. Tako da mnogi ljudi doživljaju neuspjeh kad na kraju šetnice ili u sredini doznaju da ne mogu dalje. Za suvisle primjedbe uvijek se pronađe razumijevanja. Obavijestit ćemo još jednom investitora, ako zaista ne postoje, da ih u što kraćem roku postavi kako naši sugrađani ne bi bili iznenađeni dolaskom na samo lice mjesta. Ovi, ali i ostali radovi u šetnicu završit će prije sezone. S druge strane, njeno uređenje pričekat će novi proračun i po svemu sudeći sljedeću zimu. Značajne promjene vezane za cestovni promet očekuju nas kada se hrvatski zakoni usklade s onima Europske unije. Provjerili smo koliko su rigoroznije nove kazne te što Dubrovčani misle o njima. Jedna stavka potencijalnog novog zakona pojednostavljeno kaže: tko u 3 godine skupi previše prekršaja, vozačku dozvolu kao da nikada nije ni imao. Isto tako bitno je za naglasiti da i sad postoje jedan sličan institut ukidanja, a to je poništenje, ali se nažalost rijetko koristi i baš istih razloga dolazi do ovoga novoga prijedloga zakona, to je instituta ukidanja vozačke dozvole. Do njega bi dolazilo u slučaju skupljanja 12 negativnih bodova, odnosno za mlade vozače 9 negativnih bodova. Za razliku od važećeg zakona, manja bodovna granica jedina je razlika u kažnjavanju. No mladim će se vozačem smatrati mlađi od 24 godine, kao i oni koji imaju manje od 2 godine vozačkog iskustva. Bitno je za naglasiti da prilikom prve registracije vozila se neće morati pristupiti tehničkom pregledu i ono što će zanimati naše starije vozače, sudionike u prometu, da će se iznad 65 godina morati pristupati izvanrednom liječničkom pregledu. Zašto? Zato što se smatra da jednostavno sa starijom dobi jednostavno se gubi i sposobnost upravljanja vozilom. Uz neprilagođenu brzinu, alkohol je glavni neprijatelj sigurnosti u cestovnom prometu. Kada govorimo o alkoholu, ukoliko govorimo o recidivizmu, ukoliko dolazi do 3 uzastopna prekršaja pod utjecajem alkohola u 3 godine, isto govorimo o izvanrednom liječničkom pregledu, dok je do sad bilo da se na liječnički pregled šalju samo oni vozači gdje je bila koncentracija alkohola iznad 1,5 gram po kilogramu. Izmjene zakona, pogotovo stroge kazne, iznenadile su naše sugrađane koji su se brzo upustili u raspravu o nadolazećim promjenama. Neke su stvari stvarno bez veze. Onda neće pola naroda u Hrvatskoj voziti. Evo ja još malo, pa sam 25 godina, znači ja bi sad trebao ići na kontrolu, da ne bi uopće vozio. To je bez veze. Neka se ugledaju u Ameriku gdje sam živio 45 godina. To je vrlo jednostavno. Ovdje jedan narod samo zaregistrira auto i kupi osiguranje, mora izgubiti dan, dva. Mislim da je previše toga da se uzima previše love. Nemam pojma, samo znam da vožnja u alkoholiziranom stanju uništava tuđe živote i da ljudi trebaju preuzeti odgovornost za to. Ako je to korak do toga, onda se slažem s time. A nek ne vozi ko si ko pije. Mislim, danas se može ići taksijem, sve je jeftino, mladi ljudi ne moraju više voziti ko prije. Mladi vozači neiskusni, a snage motora su svaki dan sve više i onda posljedica je, znamo što se događa, nažalost. Ali dok se stekne iskustvo treba nekoliko godina. Ja bih savio do 30 godina da ne smije niko vozi preko stotine. Podsjetimo, novim zakonom trebala bi se postići stroža kontrola i liberalizacija autoškola, što bi moglo značiti ukidanje ograničenja otvaranja novih škola te ukidanje do sada zakonom regulirane najniže cijene tečaja.
Cijenjeni gledatelji, pratili ste Dnevnik, ostanite dalje uz naš program i ne propustite pogledati detaljnu vremensku prognozu. Do sutra, lijep pozdrav!